Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Svečanom sjednicom Zagrebačka županija je proslavila svoj dan. Bila je to prilika da se brojni uzvanici osvrnu na prethodno jednogodišnje razdoblje, ali i da se dodijele javna priznanja najistaknutijima. U povodu dana Zagrebačke županije koji se obilježava 17. srpnja održana je svečana sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije na kojoj su prisustvovali visoki uzvanici. Svim prisutnima čestitao je župan Zagrebačke županije. Svake godine se okupljamo prije svega da bi i čestitali svim našim žiteljima dan županije, ali da bi onima koji su gosti rekli što smo to kroz godinu dana radili i na koji način eventualno Zagrebačka županija funkcionira, kako u gospodarskom, kulturnom, ali i svakom drugom smislu. Pa evo, cifre govore da smo jedna od gospodarski najboljih, najstabilnijih županija u Republici Hrvatskoj. Župan je napomenuo koliko županija pripomaže gospodarstvu. Zagrebačka županija kroz svoje mjere također prije svega značajno pripomaže našem gospodarstvu. Ove godine smo osigurali 93,5 milijuna kuna za bespovratne potpore, kako obrtnicima, poduzetnicima, OPG-ovcima, udrugama civilnog društva, ali i našim općinama i gradovima. Svečanoj sjednici Županijske skupštine Zagrebačke županije povodom obilježavanja dana županije obratio se i predsjednik skupštine. 17. srpnja, znademo da je to dan kad je carica Marija Terezija dala ovoj županiji grb, pečatnjak i zastavu, da ga slavimo. Evo, doista mi je bil čast da budem na čelu Županijske skupštine. Od posljednje svečane sjednice do danas imamo nekakav pomak. Na prošloj sjednici govorio sam o tome da kako će vrijeme proteći, bit će veća većina u skupštini i evo danas mogu reći što smo ostvarili. Također, prilikom svečanosti dodijeljene su i zahvalnici diplome župana i predsjednika Županijske skupštine Zagrebačke županije.